kojom idejom ministar Medved sutra ide na sjednicu vijeća za domovinske medije? Hoće li vlada predložiti svoju verziju možda plakata, teme ovogodišnje kolone sjećanja? Znamo da ova koju predstavio Penava nije baš naišla na razumijevanje strane vlade. Pa ne samo vlade, ako i javnosti. Pa nema skoro nikoga u javnosti koja podržava te njegove inicijative, da dajmo sad malo vratiti stvarni početak. Prvo, Vijeće za domovinski pijetet je osnovano s ciljem da se upravo predstavnici vlade, pa i ureda predsjednika, vodite računa o tom tijelu, čak dvoje predstavnika ureda predsjednika, svih nadležnih profesora, grada Vukovara, sastaje, susreće kako bi na jedan inkluzivan, zreo način pripremilo obilježavanje dana sjećanja na žrtvu Vukovara, na žrtvu Škabrnje. Podsjećam da odlukama i predlozima naše vlade, Hrvatski sabor donio zakon, dakle od sada je, odnosno nazad nekoliko godina, 18. studenog godine Hrvatski dan, na taj način stavljamo upravo fokus na žrtvu Vukovara, na jedinstvo hrvatskog naroda, na poštovanje upravo prema onima koji su podigli najveću žrtvu, a to su hrvatski branitelji, osobito branitelji Vukovara, da se sa dostojanstvom prisjećamo tih dana i iskažemo im dužno poštovanje. Što se tiče ovih aktivnosti, one su sve vezane isključivo do sada za same neke odluke grada, dakle ja moram priznati da mi je posebno zasmetalo da gradonačelnik Vukovara optužuje potpredsjednika vlade i ministra hrvatskih branitelja Tomu Medveda koji tu dužnost obavlja sada već osmu godinu, koji je sa nizom svojih inicijativa, ne samo da smo donijeli novi zakon o pravima hrvatskih branitelja, da smo donijeli zakon o nestalima, novi zakon o civilnim stradalnicima, da ulaže ogromne napore u vezi nestalih, dakle svih onih za koje obitelji nestalih traže svoje sudbine, da dostojanstvo obilježavamo baš svaki događaj u Domovinskom ratu, da nema te udruge, nema te postrojbe s kojom potpredsjednik hrvatske vlade i ministar hrvatskih branitelja, sam branitelj za pojedinu Tigrova nije u kontaktu ili da nije bilo neke suradnje i da zaista je učinio napore koji su kolosalni na tom području, da je sad baš eto to Medved ukrao koloniju Vukovara. Dakle, sam Penava je u to doba kad se radio zakon, sudjelovao izradi ovog zakona, pa nije jasno kako je to sad na jedan put 2023. se dosjetio da je Medved ukrao kolonu, a lani nije, preklani nije, prije 3 godine nije, da ne govorim o tome da godinama Ministarstvo hrvatskih branitelja daje sredstva kojim se pokrivaju troškovi za ljudi koji dolaze u Vukovar i za hranu, piće, ostale troškovi, tako dalje. Prema tome, jedna bespredmetna teza, na neće noć vam pokazuje o kakvom stavu se radi. Što se tiče postrojbi HOS-a, u konačnici u naš zakon 2017. oni su uvršteni u taj zakon koji je imao postrojbe koja je sudjelovala u Domovinskom ratu i branila Hrvatsku. Dakle, ne vidim ja tu da pripadnici HOS-a nisu bili lani, preklani, prepreklani, bilo to godine upe, tamo su stali. Dakle, prema tome, tu nema nikakvih dilema, a ovo je sve na neki način uvjetovano politizacijom, vjerojatno s pogledom na izbor iduće godine. Nešto što je, nažalost, očekivano, ali potpunosti nepotrebno, neprihvatljivo, neprimjereno i nema više što tu dodati. Svi su da podiče scenu oko toga.